jezero tajne oko osvojene zemlje, u snenu sramu osorna postojanja, razuzdanim valom života pleše, ples skrivanja od umiranja. Odgojen sam da vjerujem ljudima, nisam varao u bitnim stvarima. Vrebam moguće trenutke odmora, radim usrdno za nadnicu, pozdravljam ulicom poznanike i čuvam tajne povjerene, vjenčane razlivenošću sa svime. Sad znam da ostvaren san dobrih dana i noći stiže potajno, zaobilazno. Razaznajem tajnu tajne, vrijednu da trune čedna, riječima vlažnim nedirnuta, dok je ližu plamni vali, bez glasja, utonutog u prid. Tajnu će vječno zvati, ne da se zavarati. Njena bi otvorenost zatvorila sve i svemir bi propao u bezvremen tren. Čovjek sam, ko nesretan slučaj, prepušten nagađanjima, izboden malaksalošću bez sna, snuren zamjeranjem, odsijeva dah. Može li sad teret da ponese, dušom da pozdravi nužnosti razgoličen svijet, ne otvorivši poklon tajnu društva budućih leševa? U snu sjajne dovršenosti ništavilo trne, dok vreba dolutala opasnost, uzbuđena kožom polena. Pogleda dražen žesticom, čovjek je moren pitanjem. Otkud samo sve te zvijezde? I što ako nam se već nekako zbilja otvori vječnost? Je li ova oslonjenost na nerazumno, lomnija od uzvišenosti uma? Poezija koja nije nešto bivše, već bit trena, tren biti. Upravo ovaj sad. Ne toplina vatre, već vatra topline. Ne ono kao, nego sam dah. Ne sjećanje na san, već san sam, kojeg se nikad ne sjećamo, a znamo da nije samo pusti mrak. Nije duga bitka bit da jesmo, već jeza da nismo ono što smo bili, dok smo budni pili i tajili pokušaj pronicanja u otmjena sjećanja, prepušteni prolaznosti dana i providnosti utonule u ništa posute po nedostižnosti. Nad bačenim kamenom sklopljeni vali, virom zamršenosti vuku ka dnu. Oružari smisla tu porežu, neuhvatljive probitačnosti, uvijene neosnovano u nužnost, pripalo svemoćnoj beskonačnosti, zaraslo je u tajni zaborava, dozvanoj u bolu, hropcem smrtnosti. Ni glas, ni tren neće preostati. Vrištat će rupa svemira, bezglasjem usnule zakazanosti, do nesmišljene umišljenosti o vladavini smisla. Umor će nas dočekati oslonjen na nadu, koliko mudru, toliko ludu. Stajat ćemo šireći ruke,
dosjetkama mrvljenih molitvi u snježnoj strepnji. Zibaj svoje u kolijevci čedo, ne ridaj modar od bola nezajažljive škrtosti, usahnut će vrijeme i nas će bolečive od slave grijati vatre sjajnije od stare dame sunca. Vrijeme prolazi tiho sladom, drhtav zrak pijemo bez kraja, znacima zaoranim podsmijehom. Java ili san? Svemiru tako nevažno. U dušama teški rad. Samo da izbjegnemo vremenu umrljanom jalom, utonutom u nebesku raskoš, sve uvezano zavišljaj za šutljelosti u trenu, nesnosne vike zvijeri i ljudi, prka ponosa, što u veličanju propadaju. Svi moji prijatelji odvažni, neprijatelji pritajeni, ljubomorni, svi čekaju isti kraj. Nezamisliv bol iščeznuća, rod bezglasna plača, ko zadnji pogled kroz